Poštovane gledateljice i gledatelji, srdačan pozdrav iz studija portala Klikni.hr. S nama je danas načelnik općine Velika Pisanica, gospodin Fredi Pali. Načelniče, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama želim. Evo, iza nas je 2023. Radilo se puno u Velikoj Pisanici. Jedan od projekata koji nam prvo pada u oko je izgradnja dječjeg vrtića. Radovi su u završnoj fazi. Što je preostalo za napraviti i kada će prva djeca krenuti u vrtić? Pa je, nas posebno veseli da taj projekat ide u završnu fazu. Znači, u sklopu općinske zgrade, nadogradnja već postojećeg prije nekadašnjeg dječjeg vrtića se proširuje, znači sa svim novim standardima koji su potrebni za današnje vrijeme. I evo, negdje po ugovoru bi trebalo biti gotovo do kraja veljače, početka ožujka. Vidjet ćemo, nadamo se da će i vremenski uvjeti donekle dozvoliti da se ti svi radovi mogu završiti. Koji dan ako bude prešlo, nije nikakvi problem. Uglavnom, radovi idu s dinamikom koja je planirana i predviđena, tako da se veselimo evo završetku izgradnje dječjeg vrtića i normalno iščekujemo i početak da dječji vrtić profunkcionira, da proradi i da izvršimo anketu i počinjemo sa upisom djece u dječji vrtić. Ova će godina, između ostalog, u općini Velika Pisanica ostati zapamćena i po obnovi cesta. Podsjetimo se koje su prometnice asfaltirane i što imate dalje u planu po tom pitanju. Pa jesmo, evo, svake godine pokušavamo modernizirati, asfaltirati i nešto novo što nije asfaltirano napraviti. Tako smo i ove godine. Tako da napravljena je dionica, odnosno dvije dionice možemo reći, županijski cesta od Bačkovice prema Velikoj Pisanici kroz mjesto Polum, a to je inače u budućnosti i poveznica ceste koja će voditi prema Podravini, odnosno prema Pitomači, koja će imati glavni spoj na brzu cestu buduću koja kasnije će ići od Bjelovara prema Virovitici kroz Veliku Pisanicu. Tako da taj dio smo napravili, znači, u ukupnoj dužini negdje oko 2,5 km u dvije faze, zajedno u suradnji sa Županijskom upravom za ceste, i mi smo još uspjeli iz vlastitih sredstava asfaltirati i dvije dionice, odnosno dvije nerazvrstane ceste u samom naselju Polum, tako da smo i to završili u 2023. godini. Ono što je bitno za reći da mi tu ne stajemo, već smo stavili u novi proračun u 2024. godine nastavak u suradnji sa Županijskom upravom za ceste ovog dijela od Poluma mjesta prema Velikoj Pisanici. Ukupna dionica je negdje oko 2300 metara. Iskreno se nadam da ćemo uspjeti zatvoriti tu financijsku konstrukciju. I imamo u planu još jednu cestu u naselju Bedenička, gdje uopće još nema asfalta. Znači da asfaltiramo i taj dio ovoga naselja. Makar nema puno stanovnika, ali će biti kasnije poveznica za naselje Ribnjačka. Turistički se pomalo razvija taj kraj ruralnog turizma, tako da nam je to u interesu da i to izasfaltiramo. Općina Velika Pisanica i općina Veliki Grđevac ove su godine postali začetnici u spajanju općinskih komunalija u čitavoj županiji. Kako ste do sad zadovoljni sa suradnjom? Pa je, evo, neki to gledaju drugačije na ta spajanja, ali to će biti neminovnost u manjim sredinama i manjim općinama, zato što, nažalost, ljudi je sve manje, problem je i sa radnom snagom, to moramo sami sebi priznat, tako da smo se odlučili na taj potez i taj potez je dobar. Znači, sve usluge i dalje se vrše na području Velike Pisanice kao što su se vršile prije i normalno na području Velikog Grđevca. A što se tiče spajanja, znači model spajanja je vrlo jednostavan i država iza toga daje određene subvencije, a na kraju krajeva idemo istim sličnim modelom, ćemo imati i dječje vrtiće, znači spojene u principu, tako da ćemo smanjiti taj dio administrativni troška, znači ne mora biti dva ravnatelja, ne mora biti određeni drugi troškova koji su vezani za administraciju, a funkcionalnost bude bila jednaka, čak i bolja.
Uh-huh. Vatrogasni dom još je jedan od važnih projekata općine. U kojoj su fazi radovi? Pa je, znači na području naše općine mi imamo obnovljene sve naše vatrogasne domove, odnosno naši DVD-i imaju sve uvjete za normalno funkcioniranje, tako da smo sad još, ajde, moram reći, idemo sa modernizacijom zgrade i nadogradnjom u Velikoj Pisanici, gdje u tavanskom prostoru ima jedan krasan prostor gdje smo prenamijenili za preuređenje i proširenje za jednu poluvalentnu salu, dvoranu koju će koristiti naši vatrogasci za svoje edukativne obuke i sve ono ostalo, a ne samo vatrogasci, jer mogu ga koristiti drugi mještani. Uh-huh. Sportska dvorana isto doživljava svjetlije dane i tu imate dobre vijesti. Pa je, da, sportska dvorana, znači još ona, ono, ona je gotova, djeca, znači idu već godinu dana na tjelesni i to je najbitniji cilj bio da djeca mogu koristiti školsku sportsku dvoranu, normalno i rekreativci ovoga koristiti za svoje rekreativne potrebe, a evo ovih dana ovoga uspjeli smo, odnosno županija je ovoga uspjela iznaći sredstva. Usput se zahvaljujem, znači, županu i županiji što su ovoga našli sredstva za još kompletno opremljivanje, znači, dvorane. Znači, tako da će dvorana biti komplet opremljena sa novim koševima, novim golovima i svim onim potrebnim što je potrebno za učenike u jednoj modernoj školsko-sportskoj dvorani. Vjerujem da tu nećete stati, pred nama je 2024. Što planirate za sljedeću godinu? Tako je, da, uvijek su nekakvi novi planovi, kako ja već dugo pamtim na ovom mjestu načelnika ovoga i prijašnje vremena, i uvijek surađuju nove ideje, znači i u suradnji sa mojim djelatnicima i sa ekipom koja ovoga uvijek daje nekakve nove ideje, upravo i tako smo i kreirali i novi proračun, odnosno kreiramo, evo, uskoro ćemo ovih dana ga i usvojiti, gdje će biti određenih noviteta, ići ćemo sa novim projektom početka, znači izgradnje nogostupa od centra općine, znači ja ću se sad malo našaliti, reću i lijevo i desno, jer Velika Pisanica je najdulje selo u Hrvatskoj, znači nepunih 13 km. E sad da krenemo od jednog kraja, bilo bi nepravedno ovoga prema onim stanovnicima iz gornjeg kraja, kako to mi zovemo donji i gornji kraj, onda ćemo krenuti iz centra općine, idemo ovoga određenu kilometražu na jednu stranu i na drugu, tako da krećemo, evo, i s tim projektom i normalno nastavak svih onih naših subvencija koje imamo u proračunu ovoga za poljoprivrednike, za obrtnike, za poduzetnike, za zapošljavanje, za ovoga novo doseljavanje na područje općine, što je vrlo bitna stvar ovoga za mlade ljude, i normalno cestogradnja se nastavlja, kao što sam već i rekao, ne budemo stali na tome, i svi ostali sitni infrastrukturni radovi koji su potrebni za što bolji život na području općine, a normalno i odlična suradnja sa osnovnom školom, što je isto vrlo bitno, gdje moramo imati taj dobar kontakt, jer osnovna škola je na području naše općine, bez obzira što je u vlasništvu županije, ali to idu naša djeca iz naše općine. Hvala vam puno, načelniče, želim vam puno uspjeha u novoj godini i sretne blagdane. Evo, i ja također svim mještanima, stanovnicima moje općine Velika Pisanica i Bjelovarsko-bilogorske županije. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti i srdačan pozdrav.